Županijski zavodi za javno zdravstvo već ovoga tjedna trebali su pripremiti punktove na kojima bi uskoro trebalo krenuti masovnije cijepljenje, kao i liječničke timove koji će za taj posao pogoniti epidemiologe, obiteljske liječnike te liječnike medicine rada. To ponajviše ovisi o količini cjepiva, a ta bi količina od sada prema najavama trebala biti znatno veća. Ipak o točnom datumu masovnog cijepljenja u Dubrovačko-neretvanskoj županiji, prema riječima ravnatelja Doma zdravlja Dubrovnik Branka Bazdana, još uvijek se ne može niti nagađati. Mi za sad dobivamo od Zavoda za javno zdravstvo, dobijemo po 500 doza pa ih onda raspodijelimo na naših 39 ordinacija, tako da su neki cijepili po 30, neki po 20, neki po 10. Bazdan objašnjava kako se cijepljenje trenutačno odvija u ambulantama obiteljske medicine, a kada u županiju pristigne veća količina cijepiva, u pripremi otvaranje 10 punktova za cijepljenje diljem naše županije. Za sada će se cijepiti dok ne dođe veća količina cijepiva, će se cijepiti po ordinacijama. Još uvijek je u tijeku cijepljenje populacije starije od 65 godina i zdravstveno kompromitiranih osoba, nakon čega slijedi cijepljenje opće populacije koje uvelike ovisi o količini distribuiranog cjepiva. Mi bi bili najsretniji da dobijemo odjedanput ogromnu količinu cjepiva i da pocijepimo što veći broj pučanstva u kratko vrijeme, jer je to u biti i smisao cijepljenja, da što prije zaštitite rizične skupine i stvorite kolektivni imunitet. Međutim, ovim tempom, objašnjava Jon, oni koji su se cijepili prvi već će izgubiti imunitet, dok na red za cijepljenje dođe posljednji dio populacije. Nažalost, mi kao liječnici obiteljske medicine, koji, znači evo opet govorim, dakle smo krajnji izvršitelji i odradit ćemo cijelo to cijepljenje, zadnji dobijemo informaciju. Liječnici obiteljske medicine još uvijek apeliraju na činjenicu da se svi zainteresirani za cijepljenje moraju strpjeti dok se ne procijepe prioritetne skupine, a prema najavama idući tjedan u Hrvatsku stiže više od 90 000 doza različitih cjepiva, što je najviše do sada.